Umorni i zabrinuti, Marija i Josip stižu u grad Betlehem. Došli su ovdje kako bi zaštitili još nerođeno dijete od Herodove zloće. Traže mjesto gdje bi prespavali. Ljudi nisu otvorili vrata, pa su odmor pronašli u štalici među životinjama. Kao da su znale tko im je došao, životinje su utihnule i svuda se okolo osjetio blaženi mir badnje noći. Nebo se spustilo na zemlju i vojska anđela, arkanđela i svetaca pjevala je pjesme iščekujući malog Isusa.